kakav je bio osjećaj, ajde nam malo ispričaj. Pa lijepo je bilo biti maneken. Mislim, sviđa mi se. Gnjavili, ma nisu me puno gnjavili, ne. Lijepo su me uslikali iz prve. I sviđa mi se kako su me uslikali. Mislim, kako su rejeli taj znak. I... Gdje je tvoja slika? Odnosno... Moja slika je tamo, kod taksija, kod Korza. Gdje se parkiraju taksiji. Pa to je najprometnije mjesto. Pa da, tamo. Pa ti ćeš postati medijska zvijezda sada. Da, tamo i policija zaustavlja. Ne? Moja poruka je da ne parkiraju tamo jer ona moraju platiti kaznu. A to onda, ide iz njihovog džepa, onda je to nije baš pametno. Ja ne vozim auto, ali vidio sam da je to teško.